Pitanje za ministra zdravstva, ako može još. Ministre, razmišljate možda o tužbi prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji zbog toga što govore da maske koje nam sada trenutno nude, da nikakve koristi od njih nema, a dok vi suprotno svega toga pričate? Ja bi se ovdje vezao za onaj dio struke koji kaže da što se tiče maski, uz pravilno korištenje maski, maske nas štite od mehaničkog prijenosa, a ovo što ste vi sada upitali, mi ne razmišljamo u tom smjeru, jer i drugi ljudi iz susjednih naših županija i svijeta imaju drugačija neka iskustva što se toga tiče. Znači, u Kini su ljudi nosili maske, imaju znatno manju smrtnost. Hvala.